Poštovani gledatelji, ja sam Jelena Šarić i gledate vijesti Mreže TV. U Bedekovčini je obilježen dan Krapinsko-zagorske županije, koji se slavi na blagdan Svetog Jurija, koji je ujedno i nebeski zaštitnik županije. Središnja proslava održana je u sportskoj dvorani srednje škole, gdje je održana svečana sjednica Županijske skupštine Krapinsko-zagorske županije. U Bedekovčini je proslavljen dan Krapinsko-zagorske županije. Na svečanoj sjednici Županijske skupštine prisustvovao je velike broj gostiju te izaslanici predsjednice Republike, predsjednika Hrvatskog sabora te predsjednika Vlade. Najvrijednije je to što su našim dobrim rezultatima govorili drugi. Jer uvijek može biti subjektivno kad vi sami govorite o onome što radite. Međutim, kad dođu ljudi sa strane, kolege, župani, predsjednici skupštine, kad ministar iz Vlade dođe i govori podatke o kojima mi govorimo već duže vrijeme, to znači da su potvrđeni, onda je to sigurno jedna vrijednost. Posebno treba istaknuti strategiju razvoja te master plan turizma u Krapinsko-zagorskoj županiji kao temeljne dokumente napretka. Gdje smo imenično nabrojali poimence sve projekte koji su značajni za razvoj Krapinsko-zagorske županije i koji se na neki način i šire. Evo sad ćemo imati sjednicu Županijske skupštine opet radnu u 6. mjesecu gdje ćemo nove projekte staviti u projekte od strateške važnosti za Krapinsko-zagorske županije kao što je znanstveno-edukacijski centar u Stubičkom Golubovcu. Krapinsko-zagorska županija te njeni gradovi i općine imaju jako puno projekata prijavljenih na eurofondove i polako se dolaze do njihovog maksimuma. Stalno pronalazimo nove ideje da ulazimo u nove projekte i ono čega se ja jedino bojim, a to sam već nekoliko puta naznačio, da zbog slabog fiskalnog kapaciteta županija, da mi već sad se moramo kreditno zadužiti da bi osigurali svojih 15% ili 20% sredstava za pokrivanje vlastite komponente iz europskih fondova. Krapinsko-zagorska i Zagrebačka županija surađuju na više zajedničkih projekata od važnosti za njihove stanovnike. Ja bih rekao da je Zagrebačka županija ne samo susjed Krapinsko-zagorskoj, nego i partner u određenim projektima koje zajednički radimo. Jedan od tih je i projekt rekonstrukcije i održavanja javne rasvjete. To smo objedinili 57 općina i gradova na području Krapinsko-zagorske i Zagrebačke županije. Podijeljena su i priznanja zaslužnim institucijama, udrugama, tvrtkama te građanima koji su nesebično uložili svoj život za boljitak zajednice. U općini Lekenik tradicionalno je proslavljeno Jurjevo, ujedno i dan općine. Održan je niz kulturnih i sportskih događanja, dok je središnji dio proslave bila svečana sjednica općinskog vijeća, održana u prostoru društvenog centra Hermann Gmeiner u Lekeniku. Uoči svečane sjednice općinskog vijeća Lekenika, održane u povodu dana općine, služena je sveta misa nakon koje su ispred crkve kod spomen obilježja poginulim i nestalim hrvatskim braniteljima Domovinskog rata, brojna izaslanstva, među ostalim i predsjednika Hrvatskog sabora i Vlade, Sisačko-moslavačke županije, gradova i općina položila vijence i zapalila svijeće. Općinski načelnik istakao je kako se ove godine obilježava i 25. obljetnica od osnutka općine Lekenik. Odlukom Vlade Republike Hrvatske 1993. godine od bivše skupštine općine Sisak nastale su tri općine, među inima i općina Lekenik, Martinska Ves i Sunja i naravno grad Sisak. U osvrtu na proteklu godinu načelnik je istakao kako su u općini imali puno projekata, a najviše vezano uz europske fondove, njih desetak. Program Zaželi, to je program zapošljavanja žena i koji će biti, znači, uključen starijih osoba vrijednosti 4,2 miliona kuna, ali isto tako imamo projekt koji smo potpisali sa Ministarstvom kulture i sa Središnjom agencijom za financiranje i ugovaranje projekata EU. To je projekat vrijedan 1,2 miliona kuna. Valorizacija kulturne baštine, gdje ćemo isprojektirati niz sakralnih objekata gdje nam je partner i Sisačka biskupija, ali isto tako objekte koji su vezani uz turizam. Ulagalo se i u komunalnu infrastrukturu. Moram reći da se prošle godine izgradio cjevovod Petrinja Lekenik, zahvaljujući evo naravno potpori Hrvatskih voda, ali i županije Sisačko-moslavačke, ali isto tako grada Petrinje i općine Lekenik. To je projekat koji je bio vrijedan 14 milijuna kuna i ono što ste rekli je poveznica na najveći projekat koji ćemo evo u budućnosti imati, a to je projekat aglomeracije Lekenik. Do kraja ljeta načelnik očekuje građevinsku dozvolu kako bi projekt zaživio do kraja godine.
Dobru suradnju potvrdio je i sisačko-moslavački župan. Već nekoliko godina unazad, a očekujemo da će ta suradnja biti na ovoj razini još narednih nekoliko godina, jer onda ćemo vjerojatno uspjeti i neke nove projekte zajednički ostvariti, a evo sve u cilju kvalitetnijeg života na ovom prostoru. Naravno, tu želim istaknuti vrlo vrijednu ulogu samog načelnika, donačelnika i svih službi koji prate trendove i evo sa našim službama u županiji kvalitetno pripremaju ove projekte. Prostora za napredak još ima, istakao je župan, pogotovo u razvoju turizma u dolini Kupe, koja je još nedovoljno iskorištena. Grad Čazma jedan je od gradova koji svoju budućnost gledaju zeleno. Pokreću brojne ekološke akcije, građanima dijele kompostere, izgrađeno je reciklažno dvorište, a u planu je i sanacija komunalnog deponija. Jedna od najvažnijih tema s kojima se u posljednje vrijeme susreću jedinice lokalne samouprave zasigurno je gospodarenje otpadom. Grad Čazma prednjači po tom pitanju. Plan gospodarenja otpadom je donijet i čeka odluku gradskih vijećnika. Nije to jedini projekt po kojem se Čazma svrstava među vodeće gradove u Hrvatskoj po gospodarenju i razvrstavanju otpada. Prije 10 godina krenulo se rješavati te probleme, poručuje čazmanski gradonačelnik. Gdje smo većim dijelu građana podijelili i onu takozvanu plavu kantu, gdje već građani sami na svom kućnom pragu razvrstavaju otpad i to se pokazalo vrlo korisnim. Sada je to zakonska obaveza i trebamo za svih 3000 domaćinstava isto učiniti i evo javit ćemo se sada na natječaj kojeg je fond raspisao da nabavimo nove spremnike, kompostere i dodatne te kante. Kako bi se taj projekt proveo, potrebna je edukacija građana, dodao je gradonačelnik Pirak. Trebamo dakle građanima evo objasniti da reciklažno dvorište koje je izgrađeno prošle godine u Čazmi, da bi ono i dobilo svoj smisao i dobilo tu funkciju koja je namijenjena reciklažnom dvorištu, moramo dovoziti te stvari koje nam više ne trebaju, a mogu se obnoviti. Planira se i sanacija komunalnog deponija, nakon čijeg će se zatvaranja otpad morati početi voziti na neku drugu lokaciju. Gdje će to biti još u ovom trenutku ne možemo znati, iako građani svakodnevno i pitaju kad ćemo zatvoriti deponij. Pa možemo ga zatvoriti sutra, ali kud ćemo sa otpadom. Razgovarat ćemo i sa drugim županijama, sa drugim centrima za gospodarenje otpadom, pa ćemo vidjeti na koji način će to biti. No, to će reći županijska i državna strategija. Najavio je gradonačelnik Pirak i kako se trenutno ne razmišlja o povećanju cijene usluge odvoza komunalnog otpada. U Brezovici je organiziran još jedan prosvjed na kojem su stanovnici ovog dijela Zagreba ponovno izrazili svoje nezadovoljstvo izgradnjom kompostane. U isto vrijeme trajala je sjednica vijeća gradske četvrti Brezovica, na kojoj se odlučivalo o važnom pitanju vezanom u zabranu izgradnje postrojenja za obradu otpada. Problemi u Brezovici ne jenjavaju. U tijeku je sjednica vijeća gradske četvrti gdje prisustvuju i članovi udruge Obraz. Evo koja su njihova očekivanja. Vijeće gradske četvrti Brezovica donosi zaključak protiv izgradnje kompostane, odnosno negativno mišljenje na nacrt prijedloga plana gospodarenja otpadom. Ali ono što je jako bitno da nije poanta u tome da se nešto napiše na papiru, nego da se to što se donese zaista misli i mišlju i riječju, a ne kao do sad samo propustom. Na novinarsko pitanje kada će doći u Brezovicu, gradonačelnik Bandić spremno je odgovorio. Kada god naš mjesni odbor i vijeće gradske četvrti sazove odbor građana, ja ću doći. Koliko znam, sada je edukacija građana 80 tribina diljem grada. Koliko god mi mene furali i vodili tamo gdje vi želite, ja imam previše godina da bi ja išao tamo gdje me vi zovete. 7 članova udruge Obraz koji su prisustvovali sjednici vijeća gradske četvrti Brezovica podržali su brojni prosvjednici s istim ciljem, usmjerenim protiv izgradnje kompostane. Građani ove četvrti s nestrpljenjem su čekali ishod sjednice i rezultat potpisivanja peticije. Na kraju izglasavanja zadovoljna lica članova udruge Obraz ohrabrila su sve okupljene. Zaključak je bio jednoglasno donesen protiv plana gospodarenja otpadom i protiv kompostane u Obrešćici.
Međutim, pred kraj, evo, troje vijećnika, odnosno dvoje vijećnika i predsjednica gradske četvrti nisu potpisale peticiju koju smo tražili. Uoči 11. sjednice Zagrebačke gradske skupštine udruga Obraz najavila je prosvjed, kojim, kako kažu, žele gradskim zastupnicima ukazati na problem kompostane i ovim potezom napraviti psihološki pritisak na njih te time utjecati na njihovu odluku. Možda možemo utjecati na savjest pred ovih iz gradske skupštine, skupštinara, tako da možda neko digne ruku protiv. Želimo reći, znači, da smo tražili da sami zaključak, pošto je negativan na plan gospodarenja otpadom, da se pročita sukladno članku 87 statuta grada Zagreba, da se pročita na gradskoj skupštini. Uz peticiju članovi udruge Obraz predali su i službeni dopis prvom čovjeku grada, u kojem navode razloge zašto se protive izgradnji postrojenja za biološku i termičku obradu otpada. Sukladno s time smatraju da gradonačelnik nema podršku lokalne zajednice te traže obustavu svih radnji i predradnji vezanih za postrojenje i obustavu natječaja za istražne radove koji je izdan prije nego što je usvojen plan gospodarenja otpadom. Članovi udruge Obraz i stanovnici Brezovice smatraju da njihova četvrt ima puno potencijala za daljnji ekonomski i ekološki razvitak i upravo o tome žele razgovarati s gradonačelnikom. Najspornija točka predstojeće sjednice Zagrebačke gradske skupštine prijedlog je plana gospodarenja otpadom. Svoje mišljenje o njemu do sad je objavilo nekoliko oporbenih klubova zastupnika, a ono je redom negativno. Plan je loš i parcijalan, a posebno problematično u njemu je što gradonačelnik, kako kažu, ne uvažava stavove građana. Mjeseci iščekivanja rezultirali su prijedlogom plana ispod očekivane kvalitete kakvu bi trebao imati dokument strateške važnosti, poručuju zastupnici oporbe i dodaju kako je ovakav prijedlog logičan nastavak višegodišnjeg lošeg upravljanja gradom i zbog toga očekivano neprihvatljiv. Plan gospodarenja otpadom nećemo podržati, on nije dovoljno kvalitetno napravljen i ono što je još bitnije po našem dubokom uvjerenju, on nije omogućeno građanima da u jednoj demokratskoj, normalnoj, pristojnoj proceduri iskažu svoje mišljenje o takvom jednom planu. Pogledajte samo primjer Brezovice. Kompostana treba gradu Zagrebu, to uopće nije sporno, ali problem je u tome što kompostana je tamo stavljena u plan, a istovremeno kada se raspravljalo o planu, već tada je grad Zagreb raspisao natječaj za gradnju kompostane. Dakle, to samo govori da stvari nisu čiste. Na svega 15 stranica razrađuje se ono što je bitno, a to je razrada cjelovitog sustava gospodarenja otpadom na načelima kružne ekonomije. Ističe zastupnica Švaljek ispred zajedničkog kluba njene liste i HSLS-a i dodaje da bi se njime dvije, ako ne i tri lokacije, mogle trajno oštetiti. Nepotrebno su definirane lokacije u Brezovici i u Podsusedu za obradu jednog dijela otpada, a da prethodno nije napravljena kvalitetna analiza. Apelirala bi na zastupnike koje čine većinu u gradskoj skupštini, a to su zastupnici HDZ-a, Nezavisnih za Hrvatsku, da ne podrže ovakav prijedlog, mi ga svakako nećemo podržati, međutim ključ je trenutačno u njima. I mislim da stabilnost, odnosno većina na nacionalnoj razini u Saboru nije vrijedna toga. U javnoj raspravi na predloženi plan pristiglo je čak 2200 primjedbi. Ta se brojka pri odluci o davanju podrške prijedlogu ne bi smjela zanemariti, dodaje HSLS-ov Budiša. Nama tako veliki broj primjedbi, prijedloga i mišljenja građana govori dvije stvari. Prvo, da građani žele da se konačno u Zagrebu uspostavi jedan održivi sustav gospodarenja otpadom sukladno hrvatskim zakonima i europskim direktivama, a drugo nam govori da građani ne vjeruju da se to ovim planom može postići i oni ga u suštini odbacuju. I klub Lijevog bloka jasno je poručio, plan neće dobiti našu podršku. Razlog? Izostanak aktivnosti na prevenciji nastanka otpada. Predloženi rok do 2029. do kada bi Jakuševac mogao ostati u upotrebi, te loš sporazum sa Zagrebačkom županijom o zajedničkom centru za gospodarenje otpadom. U tom sporazumu se definira da će zajednički centar za gospodarenje otpadom biti na teritoriju grada Zagreba, unatoč tome što, kao što znamo, na teritoriju grada Zagreba ima jako malo nenaseljenog teritorija u odnosu na Zagrebačku županiju. Čak i bez ovakvih reakcija oporbe očito je da je budućnost plana neizvjesna. Odbijanje Neovisni za Hrvatsku da podrže plan na Odboru za zaštitu okoliša pokazalo je da će gradonačelniku teško proći jedan od najvažnijih dokumenata potrebnih za rješavanje za njega očito nerješivog problema zagrebačkog otpada. U zgradi Petrinjske gradske uprave svečano je otvoren informacijski centar Europe Direct Petrinja.
Uz petrinskog gradonačelnika Darinka Dumbovića, informacijski centar otvorio je i Branko Baričević, voditelj predstavništva Europske komisije u Hrvatskoj. Informacijski centar u Petrinji trebao bi razviti neposrednu komunikaciju Europske unije sa svojim građanima radi njihova informiranja o pravima kao Europljana te o mogućnostima koje imaju. Bilo da se radi o programima Europske unije, o raznim fondovima ili drugim izvorima financiranja, dakle informiranje o samim institucijama Europske unije, znači o Europskoj komisiji, Europskom parlamentu, o raznim odborima i slično. U Petrinjskom centru građani će moći dobiti i dodatne informacije o aktivnostima predstavništava Europske komisije i Europskog parlamenta u Hrvatskoj. Ova edicija je nešto posebno za grad Petrinju, to je, ajmo reći, jedan standard koji pokazuje kako i na koji način prije svega educirati, kako komunicirati i kako pokazati ljudima da ovdje ima razloga za opstanak. Dumbović je istakao kako se Petrinja može pohvaliti kako je grad koji je započeo taj proces. Rekao sam vam malo prije da smo iz kohezije prvi u Hrvatskoj koji povlačimo 431 milijun kuna, da napadamo još dve mini aglomeracije i samo jedno naše komunalno poduzeće će aplicirati na bliže 900 milijuna kuna. Voditelj predstavništva Europske komisije u Hrvatskoj izrazio je zadovoljstvo otvorenjem 10. ovakvog centra u Hrvatskoj, ali i time što je Petrinja postala dio europske obitelji sa više od 500 takvih centara. I vi možete komunicirati sa bilo kojih od tih 500 gradova, naravno i sa našim središtem u Briselu. I kad otvaramo ovaj prostor danas ovdje u gradu, u vašem gradu Petrinji, na neki način htio bih reći da to je više od simbolike, jer više Europa nije samo u Briselu i nije u Zagrebu, ona je sada i u Petrinji. Jer vaš centar je izravno spojen na putem internetskog sustava, na naš središte u Briselu i sve ono što se može dobiti na, tamo, naša glavna zgrada je Berlemont, tamo postoji veliki informacijski centar. Sve ono što postoji u Berlemontu, na informacijskom centru, od sada postoji u Petrinji. Baričević je podsjetio i kako je jedna od glavnih politika Europske unije, otkako ona postoji, kohezijska politika, te se gotovo trećina proračuna Unije troši na kohezijsku politiku, odnosno više od 300 milijardi eura. Za ovo razdoblje od 2013. do 2020. Hrvatskoj stoji na raspolaganju 13 milijardi eura, a da je povučeno jako, jako malo, manje od 10% gotovo. Baričević ističe kako je to bio tek početak, jer već sada je ugovoreno znatno više, gotovo polovica tog iznosa. Indija i Bjelovar trebaju zajedno ići naprijed. Zaključak je radnog posjeta indijskog veleposlanika u Bjelovaru. Čelnici su s veleposlanikom razgovarali o prednostima investicija na području grada Bjelovara te mogućoj suradnji rastućeg IT sektora. Tax-free, poduzetničke zone i razvoj poduzetništva samo su neke od tema o kojima se razgovaralo prilikom posjeta indijskog veleposlanika Bjelovaru. Gradonačelnik Hrebak tako je iskoristio priliku i upoznao veleposlanika s mogućnostima koje potencijalnim investitorima nudi Bjelovarska gradska uprava. Njihove kompanije, pogotovo iz IT kompanije, strašno brzo rastu, imaju jako puno mladih stručnjaka koji dolaze upravo ovdje u Europu. Imaju jako puno, dakle, i kompanija IT koje upravo traže možda i neku investiciju na područje Republike Hrvatske. Mi smo evo upravo danas odlučili gospodina veleposlanika upoznati sa onim što grad Bjelovar nudi, pogotovo sfera IT-a. Naravno smo se pohvalili sa našim veleučilištem, našim studijima koji se tamo odvijaju. Indija je jaka u digitalizaciji, IT sektoru, startupovima i inovacijama. Sastavili smo bazu najboljih inovatora u Hrvatskoj, uključujući i Bjelovar. Željeli bi ih povezati s našim inovatorima. U isto vrijeme poticat ćemo indijske IT tvrtke da dođu u Bjelovar, da vide mogućnosti i vjerujem da će gradonačelnik predložiti poticaje koji će zanimati poduzetnike. Želja je bjelovarskih čelnika putem sastanaka s veleposlanicima širiti informacije o mogućnostima koje Bjelovar nudi, dodao je gradonačelnik Hrebak. Drago nam je da je došao, drago nam je, kažem, da imamo ovu priliku upoznati upravo veleposlanike iz nekih drugih zemalja koje su upravo orijentirane prema onome što mi ovdje u Bjelovaru planiramo ponuditi, da mogu prenijeti to dalje, da mogu sa svim onim investitorima s kojima razgovaraju i sa svojim sunarodnjacima, da mogu prenijeti dobre vijesti o Bjelovaru i svemu onome što čemu Bjelovar teži. Osim o potencijalnim investicijama, razgovaralo se i o razvoju vještina zaposlenika grada Bjelovara, a predloženo je i organiziranje raznih događaja na temu Indije.
U Kutini je tradicionalnom bicikljadom obilježen Dan planeta Zemlje. Ova promidžbeno-ekološka manifestacija potiče na korištenje bicikla kao prijevoznog sredstva, a s ciljem očuvanja okoliša i našeg planeta. Dan planeta Zemlje na biciklu u Moslavini. Naziv je biciklijade koja se održava 16. godinu za redom. Svim posjetiteljima ponuđene su dvije rute vožnje. Duža i ekstremnija dionica od 31 km za iskusnije bicikliste, te kraća obiteljska ruta od 6,5 km. Obje staze vode pitoresknim moslavačkim krajem do cilja na jezeru Bajer, gdje je organizirana okrijepa uz bogatu ugostiteljsku ponudu i rekreativno-zabavne igre. Dan planeta Zemlje na biciklu u Moslavini već tradicionalno obilježavamo Dan planeta Zemlje, međutim ova manifestacija osim te ekološke komponente ima i veliku promotivnu, dolazi na velik broj biciklista u naš kraj, promoviramo cijelu Moslavinu i županiju. Gradonačelnik Kutine pridružio se brojnim biciklistima na utrci organiziranoj uoči Dana planeta Zemlje. Obilježavamo kao grad Kutina i ovom manifestacijom koja je poznata sada već u regiji, znači praktički i u Zagrebu, i dolaze biciklisti koji žele se voziti ovu veću turu, znači koja je ove godine na razini 30 km veličine, znači za prave bicikliste, a imamo i ovu manju turu koja je nekoliko kilometara, uglavnom do centralnog mjesta na Bajeru našem, tamo ćemo imati druženje. Dan planeta Zemlje službeno se obilježava u više od 150 zemalja diljem svijeta, a grad Kutina u povodu tog dana organizira već legendarnu biciklijadu, jednu od najvećih u zemlji. Uz vožnju prekrasnim moslavačkim krajem na cilju na jezeru Bajer, za domaće i posjetitelje organizirana je bogata ugostiteljska ponuda uz rekreativno-zabavne igre. Kod planinarskog doma na brdu Picelj iznad Zaboka obilježen je blagdan Svetog Jurija. Za organizaciju su se pobrinule tri zabočke udruge. Planinarsko društvo Zagorske steze, Udruga vinara Grozd te ansambl Zabok, koji je izveo prikaz kako se Jurjevo nekada obilježavalo u Hrvatskom Zagorju. Planinarsko društvo Zagorske steze iz Zaboka bilo je domaćin obilježavanje Jurjeva kao tradicionalnog običaja Zagorskog puka. Treći puta na radost planinara, vinogradara, kulturno-znanstvenog društva i mnogih građana Zaboka. Vidite ovdje da je se puno okupilo. Priredili smo jednu manifestaciju Jurjevo. U ovu manifestaciju su se uključili članovi Udruge vinara i podrumara Grozd iz Zaboka koji na ovom mjestu obilježavaju još neke tradicijske svetkovine. Ansambl Zabok je jedno od najboljih društava koje čuvaju tradiciju Hrvatskog Zagorja. Svaki kraj ima svoje nekakve tradicijske pjesme, plesove, običaj, a mi smo evo pokušali iz ovog našeg kraja to nekako obličiti u jedan ovakav prikaz, kao što smo danas pokazali, ples, pjesma, veselo da je. Ovakve manifestacije imaju veliku potporu grada Zaboka koji obiluje udrugama u kulturi. Znači 30 udruga koje djeluju u području kulture, tako da mi stvarno pomažemo svim udrugama, evo ga i planarskom društvu i ansamblu i udruzi vinara. Nakon izvedenog programa u kojem je ansambl Zabok pokazao kako su se nekada birali težaci za rad na gazdinstvima kroz poljoprivrednu sezonu, zapaljen je tradicionalni jurjevski kris. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer nakon vremenske prognoze slijedi reportaža o biciklijadi u Moslavini i emisija Za kormilom. Želim vam ugodnu večer.